se bliže lokalni izbori, kampanja se zahuktava. Andro Vlahušić se danas žestoko obrušio na Mata Frankovića, Marka Potrebicu i Blaža Peza. Rekao kako njima iz Sjene upravlja Branko Bačić. Dva tjedna nakon predaje peticije s više od 1000 potpisa, građanima okupljenima u inicijativu za rješavanje pitanja komunalnih vezova nije se obratio nitko. Danas direktno prozivaju Željana Matića i ravnatelja Županijske lučke uprave Dubrovnik Željka Dadića. Da li on ne može, ne zna ili neće? Cesta od mosta doktora Franje Tuđmana do Pobrežja još nije službeno otvorena. Navodno se čeka uporabna dozvola, a na snazi je ona privremena. Gradskoj upravi poslali smo upit kako bismo doznali gdje je zapelo, no ne odgovaraju. Nakon otvorene izložbe natječajnih radova za idejno rješenje područja Stare gradske luke, aktualni koncesionar Maro Hajderhođić poručio kako činjenica da nitko od prijavljenih nije ponudio potpuno rješenje govori dovoljno. Prvu nagradu Hajderhođić uručio sebi. Poštovani gledatelji, dobar vam dan u Dnevniku. Kako se lokalni izbori približavaju, situacija na političkoj sceni postaje sve zanimljivija. Kandidat za gradonačelnika platforme Dubrovnik naš grad, Andro Vlahušić, danas je uputio žestoke kritike, kako ga sam naziva, vladaru iz Sjene Branku Bačiću i njegova tri patuljka, Matu Frankoviću, Blažu Pezu i Marku Potrebici, za kojeg tvrdi kako mu se sukladno stranačkom dogovoru smiješilo mjesto čelnog čovjeka Zračne luke Dubrovnik. Za Andra Vlahušića sukob između županijske i gradske razine HDZ-a traje čitavo desetljeće, odnosno između Dubravke Šuice i Branka Bačića, kojim su u pomoć priskočili Franković, Pezo i Potrebica kako bi preuzeli dubrovački HDZ i 2014. srušili proračun, a dvije godine nakon mu oduzimaju pravo na kandidaturu jer drugi način za pobjedu nisu vidjeli. Istaknuo je kako je Frankovićeva vlast nametnuta, a napomenuo je i kako je upravo aktualni gradonačelnik u svega 4 godine za dužio građane Dubrovnika za 350 miliona kuna. I zašto Mato Franković ništa ne govori sada u kampanji? Zašto se ne obraća ljudima? Ne iznosi programe? Imao je jedan zbir programa koji slobodno možemo reći kolonije na Marsu. Što god je kome palo na pamet, to ćemo napraviti, a kako ćemo vratiti dugove i kako ćemo dovesti turiste, o tome jedne riječi. Da li odgovara na moje upite? Ne odgovara. Zašto ne odgovara? Pa zato što njegov realni, stvarni šef Branko Bačić koji mi je rekao, Mato šuti, pametniji si kad šutiš, jer Mato je nesposoban, duboko podkapacitiran, nesvjestan problema u kome grad živi. Vlahušić je Blaža Peza nazvao drugim patuljkom. Blaž Pezo ima policijski zapisnik u kojem je napao taksistu hrvatskog branitelja i fizički i verbalno. Neka ga objave. Blaž Pezo je u gradskom vijeću napao Marinu Vučković Mati, sjetite se, seksističkih ispada kao ženu, koji ima sudski spor, jer nema zgrada sudski spor, nego ima on sam, neka objavi o čemu se radi. Treći patuljak je tvrdi Vlahušić Marko Potrebica, koji je u ovoj HDZ-ovskoj raspodjeli trebao postati direktor Zračne luke Dubrovnik. Zato što Branko Bačić i ova tri patuljka su se odlučili raspodijeliti vlast u gradu Dubrovniku. Jedan koji nije uspio biti niti policajac, pa se oblači u vojnu uniformu i trenira, evo vidjeli ste ga jučer, trenira strogoću. Drugi koji treba upravljati lučkom upravom i treći koji treba upravljati zračnom lukom. Vlahušiću je zanimljivo kako Franković nije nositelj liste, a Zrinka Raguž je po njemu pokušaj vrha stranke da se dubrovački HDZ vrati na ono što je bio. Osvrnuo se i na slučaj oko tvrđave Revelin za koji je sudski proces još u tijeku, a i u tome vidi umješanost Branka Bačića koji je tijekom trajanja prvih saslušanja svjedoka zatečen u razgovoru s jednom od svjedokinja, pročelnicom upravnog odjela za nekretnine. Vlahušića zanima je li Bačić nečim prijetio svjedocima. Sud je tražio od grada da daje javne dokumente. Nisu ih dali. Moje pitanje je, ili to zabranio Mato Franković ili je to zabranio Branko Bačić? Ja se Revelinom ponosim. To je uz povratak zida na gradu Dubrovniku najbolji javni projekt u gradu. Vlahušić je istaknuo kako slavnom trojcu ni ne pada na pamet spomenuti koliko će grad i ove godine novca izgubiti, a kako će iz nepovratnih europskih sredstava dobiti mrvice sa stola.
Kandidati za čelne pozicije Dubrovačko-neretvanske županije ispred stranke Most osvrnuli su se na projekt Centra za gospodarenje otpadom Lučino Razdolje. Prozvali su aktualnu županijsku vlast na čelu s Nikolom Dobroslavićem te poručili kako godinama zatvaraju oči pred problemima. Kandidat za Dubrovačko-neretvanskog župana ispred Mosta Božo Petrov i njegov kandidat za zamjenika Josip Mikuš danas su predstavili dio svog programa vezan za gospodarenje otpadom, ali uputili i oštre kritike projektu Centra za gospodarenje otpadom. Mi možemo reći, mi danas imamo područje koje proizvodi najcjenjeniju školjku na svijetu. Oni pored toga žele staviti Centar za gospodarenje otpadom koji će na to mjesto taložiti svake godine 45.000 tona otpada. Pa to iskreno može samo glup čovjek. Petrov poručuje kako je vrijeme da vladajući prestanu zavaravati javnost. Ono što ja moram postaviti pitanje i onima koji su provodili studije i onima koji tumače ove studije, gdje je voda izašla? A čelnik Mosta tvrdi i kako iza cijelog projekta Centra za gospodarenje otpadom stoje privatni i stranački interesi. I da, u trenutku kada je Ministarstvo zaštite okoliša bilo neovisno o svim ovim interesđijama koje stoje iza ovoga projekta već 20 godina, tada je Ministarstvo Republike Hrvatske donijelo ispravnu odluku. Mikuš je na konferenciji rekao kako se u pitanje dovodi i legitimitet provedenih elaborata. Elaborate naručuje onaj koji izvodi, koji plaća. To je veliki problem u nas. Vrlo bi važno bilo da neovisni stručnjaci ocjenjuju te studije. Puno je gorućih problema, poručuje Mikuš, pred kojima aktualna županijska vlast već godinama zatvara oči. Ovo stanje danas zapravo se radi da se ne bi izgubila vlast, jer se time gube pozicije određene. Što ste obećali ljudima, što ste možda dogovorili ili slično. Mostovci su istaknuli kako je upravo zbog pasivnosti i zavjeta šutnje aktualne županijske vlasti gospodarenje otpadom postalo gorući problem naše županije. Predstavnici građanske inicijative koji traže rješavanje pitanja komunalnih vezova u Dubrovniku održali su konferenciju za medije. Ističu, iako su predali peticiju s više od 1000 potpisa i gradu i županijskoj lučkoj upravi, nitko im na nju nije odgovorio. Predali smo preko 1000 potpisa, niko se nije javio sa nikakvom konkretnom idejom kako riješiti ovaj problem koji se poteže već dugi niz godina u gradu Dubrovniku. Tako sad, mi čekamo da se jave. Red bio da nam se jave. Neko što bi svaki put rekli, snađi se sam. Ovaj put neka se snađu oni. Tako danas, dva tjedna od predavanja peticije za rješavanje pitanja komunalnih vezova s više od 1000 potpisa, svoje obraćanje počinju predstavnici građanske inicijative. Oni su peticiju predali i na protokol grada Dubrovnika te županijske lučke uprave Dubrovnik. Gospodin Željko Dadić nije se u niti jednom momentu dao neku inicijativu da bi se nešto krenulo rješavati u dogovoru s nama. Da li on ne može, ne zna ili neće, to bi volio da nam, ako ne može nam priopćiti osobno, da barem preko putem medija. Osim Dadića, Lupis proziva i djelatnika županijske lučke uprave Željana Matića. Također bi zamolio zaposlenika županijske lučke uprave, mislim da je to gospodin Željan Matić, da se ujedno ta lista čekanja, ako postoji mogućnost da se napravi revizija, da se vidi pravi broj tih ljudi koji čekaju te vezove i da se vidi koji su ti ljudi po nekim rednim brojevima, da se dobiju neke informacije i kako bi krenuli dalje u daljnju realizaciju komunalne lučice.
Lupis je istaknuo i kako je više od 800 zahtjeva za komunalnim vezovima u Dubrovniku neriješeno. Na pitanje kako se on snalazi s plovilom jer nema vez, ističe kako ga drži kao i mnogi naši sugrađani nelegalno na području Solituda, no kako drugo rješenje u ovom trenutku ne vidi, što je i razlog pokretanja inicijative za rješavanjem dugogodišnje problematike. Cestu od mosta do Pobrežja aktualna gradska vlast često spominje kao jedan od svojih najvećih uspjeha. Vozila prometuju tom dionicom, no prometnica još nije službeno otvorena. Neslužbeno doznajemo kako još nije izdana uporabna dozvola, no i zgrada na ovu temu bez komentara. Kilometar nove i kilometar stare ceste. Projekt je to koji u budućnosti sigurno otvara nova područja i povezuje grad s donedavno teško dostupnim Pobrežjem, no projekt je to koji se najavljivao, često obilazio, prema mišljenju pojedinaca preplatio, no također je to jedan od rijetkih projekata koji nije doživio svoje svečano otvorenje. Prilikom obilaska te ceste u rujnu prošle godine gradonačelnik Mato Franković rekao je kako je trenutačno na 70% gotovosti. Rokovi inače za izgradnju ove ceste su u travnju iduće godine, međutim vidimo da cesta uistinu napreduje dobro i vjerujemo da će i prije roka cesta biti završena. Unaprijed ne vidim nekakav problem u završetku i prije ugovorenog roka. Mislim da moglo biti realno do Božića ovog godina. I cestom danas uistinu prometuju vozila. No veliko otvorenje, kako se očekivalo, ipak se do sad nije dogodilo. Kako se može čuti iz gradonačelnikovih izjava za druge medije, čeka se uporabna dozvola, a za sad je izdana ona privremena. Gradskoj upravi poslali smo upit kako bismo doznali više detalja, no do zaključenja priloga odgovor nismo zaprimili, stoga smo provjerili što točno zakonski znači privremena uporabna dozvola. U zakonu o gradnji pod člankom 145. stoji: privremena uporabna dozvola izdaje se za privremenu uporabu građevine za koje na tehničkom pregledu utvrđeno da je izgrađeno u skladu s građevinskom dozvolom te da su provedeni svi kontrolni postupci u pogledu ocjenjivanja sukladnosti, ako nema konačnih rezultata ispitivanja u pogledu ocjenjivanja sukladnosti, odnosno dokazivanja kvalitete određenih dijelova građevine. U katastru nije formirana građevna čestica za građevinu čije građenje u interesu Republike Hrvatske. U prvom slučaju privremena dozvola vrijedi 3, a u drugom 6 mjeseci. O čemu je točno riječ u ovom konkretnom slučaju, za sad do odgovora i pojašnjenja iz gradske uprave nije jasno, no i na samoj lokaciji vidljivo je kako se moralo pribjeći određenim nenadanim promjenama. Jesu li te promjene ili nešto drugo izazvale odgodu izdavanja uporabne dozvole, ostaje nejasno. U svakom slučaju, predizborno vrijeme bilo bi savršena prilika za otvorenje prometnice u koju je uloženo više od 50 milijuna kuna. Zašto se tome nije priskočilo, možemo samo nagađati. Trenutačni koncesionar u Starogradskoj luci Maro Hajdarhođić danas se osvrnuo na izložbu natječajnih radova za izradu urbanističko-arhitektonskog idejnog rješenja Stare gradske luke. Podsjetimo, niti jedan rad na tom natječaju nije osvojio prvo mjesto, a Hajdarhođić je iskoristio priliku i nagradu uručio sam sebi. Glavni projekt uređenja gradske luke, čiji investitor trebala biti Županijska lučka uprava, a koji je naprasno zaustavljen prošle godine, dobio je sva potrebna amenovanja konzervatora prije nego je u travnju prošle godine naloženo hitno obustavljanje radova. Kako se u javnosti opet ne bi dizala hajka oko ovakvih projekata, Županijska lučka uprava je inicirala raspisivanje općeg anketnog natječaja s ciljem uvida u potencijalna rješenja ovog prostora za buduća raspisivanja koncesija. Od 9 pristiglih radova nitko nije ponudio cjelovito rješenje, što aktualnom koncesionaru Maru Hajdarhođiću dovoljno govori o svemu. Realno gledajući, mi nemamo rješenje za peskariju. Nemamo prvu nagradu, pa zato ja mislim da nakon svega da je to prva nagrada. To je projekt koji je na neki način pogažen od ovoga župana i župana Županijske lučke i pomoć konzervatora. Na tu priču je potrošeno 170.000 kuna, po nekima i 200. A nagradni fond je bio 80, pa me živo interesira gdje je pošlo ovih 90 ili 120 hiljada kuna, na što je to potrošeno. Ko se tu omastio?
Samo početkom prošle godine Hajdar Hodžić je dobio sve potrebne suglasnosti za početak radova. Dva mjeseca nakon kad se u javnosti podigla prašina oko potencijalnog izgleda peskarije, radovi se obustavljaju, a rješenje se dostavlja i županu Nikoli Dobroslaviću. Ali mogu povezati sa njegovom izjavom nakon onoga što je izašlo po portalima, kako bi to trebalo izgledati, da je on izjavio da nije sviđalo ni prije, da mu se ne sviđa ni sada, da se to neće napraviti, nego da će se napraviti urbanistički, arhitektonsko-urbanističko rješenje koje će zadovoljiti sve. Evo vidimo kako je to zadovoljilo sve i kako je to uspjelo. Ono što mu je već godinu dana sporno jest nelegalni montažni objekt Županijske lučke uprave, čije hitno uklanjanje naloženo, kako tvrdi, još davne 2016. Do 2021. oni ignoriraju totalno odluku ovoga konzervatorskog odjela, toliko o legalnosti i toliko o tome kako su oni poštuju zakone Republike Hrvatske. Koncesija Hajdar Hodžiću istječe u prosincu ove godine, a nakon toga se mora raspisati natječaj na koji se, kako kaže, planira prijaviti. Specijalna jedinica policije Grof obilježava treće desetljeće osnutka. U sklopu obljetnice položeni su vijenci i zapaljene svijeće u čast na sve poginule u Domovinskom ratu. 30 je godina od osnutka specijalne jedinice policije Grof. Na groblju Boninovo položeni su vijenci i upaljene svijeće u čast na sve žrtve Domovinskog rata. Danas smo se okupili povodom obilježavanja 30. obljetnice osnivanja specijalne jedinice policije Grof Dubrovnik, kako bi odali počast poginulim našim pripadnicima, svim braniteljima i civilima stradalim u Domovinskom ratu. godina bilo kojega života nije malo i 30 godina osnutka jedne specijalne jedinice svakako nije malo, koja je učinila puno u Domovinskom ratu od Dubrovnika do drugih ratišta gdje su sudjelovali. Ispred zgrade policijske uprave položeni su vijenci i zapaljene svijeće u spomen na poginule pripadnike MUP-a. Završna ceremonija održala se u bazi interventne policije Grof, a povodom obljetnice osnutka u atriju palače Sponza u tijeku je i izložba Tragovi vječnosti. U Dubrovnik su stigli polaznici ratne škole Ban Josip Jelačić Hrvatskog vojnog učilišta Franjo Tuđman. Riječ je o visokim časnicima oružanih snaga, ali i državnim dužnosnicima koji borave na krajnjem jugu kako bi se upoznali s važnosti Dubrovnika i županije u Domovinskom ratu i danas. Ukupno 17 polaznika 23. naraštaja najviše vojno-civilne obrazovne institucije u Republici Hrvatskoj stiglo je na krajnji jug. Grad Dubrovnik ima značajan doprinos u Domovinskom ratu i kao županija i dan danas ima određene specifičnosti i posebnosti. I želimo se na licu mjesta prema našem nastavnom planu i programu sa svakom županijom upoznati od ključnih ljudi, župana, gradonačelnika, ravnatelja opće bolnice, ravnateljice muzeja i svih ostalih ključnih osoba da budemo itekako upoznati, da budemo up to date sa zbivanjem u svakoj županiji. U sklopu studijskog putovanja polaznici učilišta nadaju se što bolje upoznati krajnji jug, ali u isto vrijeme i educirati o različitim aspektima života, pa će posjetiti i opću bolnicu Dubrovnik.
u okviru toga se upoznaju sa specifičnostima naše bolnice, koja zaista, možemo reći, radi na, u specifičnim terenskim uvjetima obzirom na naš položaj. Ovaj put ćemo ih upoznati sa iskustvima liječenja pacijenata u ovih proteklih nekoliko godina, sa iskustvima iz COVID pandemije, kako smo se snašli, kako se sa tim nosimo, i pokazat ćemo objedinjeni hitni bolnički prijem kao najsuvremeniji takve vrste u Republici Hrvatskoj. Polaznici koji su stigli pripadnici su oružanih snaga, ali i državni dužnosnici, pa se u jednogodišnjoj edukaciji našla i djelatnica Ministarstva vanjskih i europskih poslova. Kaže kako ovo iskustvo za nju ima visoku važnost. Jako bitno, s obzirom da je to nacionalna razina i strateško odlučivanje, nama je važno da se uvežu sve komponente od ministarstava, tako je u sustavu domovinske sigurnosti i vatrogastvo i Ministarstvo unutarnjih poslova, Ministarstvo vanjskih i europskih poslova i MORH. Učilište ima i međunarodni karakter, pa su među polaznicima i državljani susjednih zemalja. U sklopu posjeta našoj županiji polaznici učilišta planiraju i obilazak Srđa, to jest muzeja domovinskog rata, kao i odavanje počasti poginulim braniteljima. Uvijek su uz nas, bodre nas i hrabre, a danas je njihov dan. Već 30 godina obilježava se Međunarodni dan primalja. Prilika je to za isticanje važnosti ovog zdravstvenog zanimanja. U Općoj bolnici Dubrovnik održan je tečaj za trudnice. S ciljem informiranja okupili su se budući roditelji. Primaljstvo nije samo posao, to je i moralna i psihička priprema, te emotivna podrška ženi. U Općoj bolnici Dubrovnik u prošloj godini rodilo se više od 900 novorođenčadi, a povodom današnjeg dana iz bolnice su uputili zahvalu svojim djelatnicama, koje svoj radni vijek posvećuju pomaganju ženama u najtežim, najizazovnijim, a istovremeno i najsretnijim trenucima. Ima izazova puno, nije lako, jako je odgovoran posao i psihološki mi moramo biti potpora tim ženama i obiteljima, tako da u neku ruku kažem vam odgovorno, ali prelijepo na svoj način. Vidjela sam porod, vidjela sam taj novi život u ljepotu rađanja i veselja i htjela sam postati primalja. Primalje Opće bolnice Dubrovnik zbog situacije s koronavirusom rodiljama su potpora. Pružaju im posebnu podršku i utjehu, posebno sada kada rodilje ne mogu imati pratnju u rodilištu zbog epidemioloških mjera. Svaka prva radna srijeda u mjesecu u 10 sati u plavoj sali, mi smo tu, pozivamo što više trudnica i rodilja da se odazovu, da dobiju konkretne informacije na konkretnom mjestu, mogu pitati sve što ih zanima, da smanjimo mogućnost googlanja i dobivanja krivih informacija. U hrvatskim rodilištima, pa tako i u Dubrovačkom, puno toga se promijenilo, ali primalje nam svojim požrtvovnim radom dokazuju kako im je sigurnost i zdravlje trudnica, rodilje i majki najvažnije. Drage primalje, čestitamo vam vaš dan. U Dubrovačko-neretvanskoj županiji u posljednja 24 sata zabilježeno je 35 novih slučajeva zaraze koronavirusom, a najviše novooboljelih je iz Vele Luke i Dubrovnika. Izliječeno je 58, hospitalizirano 36 osoba, od kojih 4 pacijenta zahtijevaju intenzivnu skrb. U samoizolaciji su 622 osobe, a u posljednja 24 sata nije zabilježeno kršenje ove mjere. Na razini Hrvatske zabilježena su 2494 nova slučaja na više od 10.000 testiranih. U protekla 24 sata preminula je 51 osoba. Sport otvaramo vijesti iz vaterpola, no o svemu detaljnije donosi kolega Davor Lopin. Poštovani gledatelji, dobar vam dan u sportskim minutama. Vaterpolisti Jug Adriatic osiguranja igrat će u finalu prvenstva Hrvatske. Više drame bilo je ipak uoči dvoboja protiv šibenskog Solarisa. Razloge neviđenih scena, vaterpolskog trilera u bazenu i izvan njega, doznali smo od sportskog direktora Dubrovačkog kluba. Vaterpolo klub Jug Adriatic osiguranje odlukom predsjednika kluba nije htio skočiti u bazen dok igrači Šibenika ne budu testirani, i što je bio dogovor ujutro sa povjerenikom za natjecanjem gospodinom Milivojem Bebićem da naprave testiranja prije same utakmice. Zašto testiranje? Da pojasnimo gledateljima.
Vaterpolski klub Šibenik je igrao protiv Primorja utakmicu četvrtfinala i druga utakmica četvrtfinala je biti poništena, odgođena i ne odgođena, nego je odlukom Hrvatskog vaterpolo saveza Šibenik ušao u finale zbog toga što je veliki broj igrača Primorja, 11 igrača, čak 11 igrača i trener zaraženi. U prvoj utakmici igrači Šibenika su naravno da su bili u kontaktu sa igračima Primorja i mi smo to, nije to sad od jučer odluka, nego već unazad par dana telefonskim odlukama, dopisima i tako dalje upozoravali i navodili to da utakmica koja će se odigrati između Juga i Šibenika, ta jedna utakmica, da zahtijevamo traženje, testiranje tih igrača. Prilikom dolaska u Dubrovnik, kako ističe Kržić, Šibenčani su se odbili testirati, te su jugaši na temelju toga odbili igrati utakmicu. Prvotno zbog toga, ali i završnice prvenstva Hrvatske te Lige prvaka koja se igra u Beogradu. Međutim, suci su zajedno s delegatom čekali 15 minuta da jugaši uplivaju u teren, ali se to nije dogodilo. Solaris je potom sam zaplivao po loptu, a sudac je potom označio kraj utakmice. Pitali smo Kržića, obzirom kako jugaši nisu htjeli igrati, kako je i na temelju čega izabran novi termin utakmice, te kako se utakmica mogla ponovno igrati. Poslije su valjda se i neka savjest ili neka logika Hrvatskog vaterpolo savezu i samog povjerenika su uspjeli nagovoriti igrače Šibenika da se testiraju. Testirali smo mi i naše igrače, iako su nam igrači svi naši cijepljeni. Mi nismo imali razlog za testiranje i nismo u nijednom momentu bili u kontaktu s nekim zaraženim od tih igrača. I eto, našao se kompromis i ipak se utakmica odigrala. Jug je u polufinalnom dvoboju koji je počeo tek oko 20 sati i 40 minuta slavio rezultatom 14-7, te je na temelju te pobjede ostvario plasman u peto uzastopno finale prvenstva Hrvatske. Standardni protivnik Mladost i Jug koji se jako dobro poznaju, bit će to sigurno teške utakmice za jednu i drugu momčad. Igra se na tri pobjede. Evo, nadam se da ćemo gledaocima ovo što ovaj ružni događaj priuštiti lijepe vaterpolo momente koji će se događati u samom finalu. Prva utakmica finala prvenstva Hrvatske igra se u subotu 8. svibnja od 16 sati i 45 minuta na bazenu u Gružu. Ana Konjuh izborila je drugo kolo 25.000 dolara vrijednog turnira u Pragu za samo 51 minutu. Protiv britanske kvalifikantice Amande Carreras slavila je 2-0, 6-0, 6-0. Pozdrav svima, evo javim se iz Praga nakon jučerašnje pobjede u prvom kolu. Nije bilo baš bajno za igrati, u ovim uvjetima hladno je, puše, ali dobro smo se snašli, tako da je bilo dosta čak i lagan meč. Danas je day off i onda sutra igram sa Turkinjom Ipe Koz. Nisam mislim nikad igrali do sad, tako da će biti zanimljivo u stvari vidjeti kako igra. Nadam se da ću se dobro pripremiti, nastaviti dobru igru i evo, vidimo nove pobjede. Odigrane su utakmice druge Hrvatske bočarske lige Jug, treće lige skupina Dubrovnik-Neretva, te županijske lige pod skupine Dubrovnik, Župa Dubrovačka Konavle i Pelješac. Bočari Župe Dubrovačke ostvarili su pobjedu u ovom kolu protiv bočara Vira i uspjehom došli na prvo mjesto. Postranje je poraženo na gostovanju kod Crvenih kuća, dok se utakmica između bočara Slavena i Stivana prekinula zbog kiše. Da, utakmica Slaven Stivan igrana u subotu pod Rašicom. Završene prve četiri discipline, u ostao se vremena 6-2 i tada je počela kiša koja je spriječila daljnji nastavak igre i donesena odluka, naravno tada se poziva voditelj lige koji zajedno sa sucima donosi odluku i donesena je odluka da se utakmica ne može nastaviti toga dana i nastavak slijedi u četvrtak, ovaj sad četvrtak. U trećoj bočarskoj ligi Dubrovnik-Neretva bočari Omladinca su skočili na drugo mjesto, a uz njih vrijedi istaknuti lidera Torcidu Osonik, koja je nastavila s dobrim igrama i velikim pobjedama.
A je Torcida Osvojnik definitivno pomalo odmiče gore na ovom prvom mjestu i mislim da gledajući, iako još ima dosta kola do kraja naravno. Detaljnije o rezultatima županijskih liga možete pogledati na portalu dubrovačkiportal.hr. U ovim trenucima košarkašice Raguze igraju drugu utakmicu finala prvenstva Hrvatske, a više o tome donosimo na Dubrovačkom portalu oko 19 sati i 30 minuta, a izjave igračica i trenerica sutra u Dnevniku. Do tada, poštovani gledatelji, lijep pozdrav! Vrijeme i dalje sunčano s povremenom naoblakom. Više u vremenskoj prognozi. Sutra će u većem dijelu zemlje u prvom dijelu dana prevladavati oblačno, još mjestimice uz kišu, zatim postupno smanjenje na oblake. U Dalmaciji pretežno sunčano s povremeno umjerenom naoblakom, a u unutrašnjosti je moguće malo kiše i poneki pljusak, uglavnom u prvom dijelu dana. Vjetar slab i umjeren jugozapadni, na Jadranu će puhati umjeren lokalno jak južni i jugozapadni vjetar te jugo. Podno Velebita u noći i ujutro umjerena i jaka bura. Najniža temperatura zraka između 4 i 9, na Jadranu od 11 do 15, a najviša dnevna između 15 i 19, na Jadranu od 19 do 22 Celzijeva stupnja. U našoj županiji sutra malo oblačno, danju sunčano. Puhat će jugo, a temperatura zraka kretat će se oko 20 Celzijevih stupnjeva. U moru je 16. U gradu slične vremenske prilike, izmjenjivat će se oblaci i dulja sunčana razdoblja koja su češća u poslijepodnevnim satima. Puhat će jugo, a temperatura zraka kretat će se od jutarnjih 16 do najviših dnevnih 20 Celzijevih stupnjeva. Do kraja tjedna promjenljivo, a uz izmjenu oblaka i sunca lokalno još može pasti malo kiše. U subotu će zapuhat bura, u nedjelju i jaka, pa bi vikend mogao biti sunčan i stabilan. Iako se nastavlja razdoblje promjenljivog vremena i atmosfera neće biti sasvim stabilna, biometeorološke prilike će se nakratko tijekom dana poboljšati. Uz niže temperature zraka u unutrašnjosti i okretanje vjetra na sjeverni smjer, neki bi meteoropati mogli osjetiti poboljšanje općeg stanja. Na Jadranu, u Lici i Gorskome kotaru također će biti povoljnije u odnosu na prethodni dan, no prisutne tegobe će biti jače izražene nego u unutrašnjosti zemlje. Hvala vam na pažnji, pratili ste Dnevnik. U nastavku programa od 20 sati budite uz emisiju Izborni studio. Sve najvažnije vijesti čitajte na našem portalu dubrovačkiportal.hr. Do sutra, lijep pozdrav!